Široki Brijeg je jedno poznato i nogometno i košarkaško mjesto ovih posljednjih godina, poznat nogometni košarkaški klub, puno je tu momaka koji su iznikli iz tih omladinskih pogona, tih dvaju klubova. Međutim, isto tako možemo se pohvaliti kako Široki Brijeg kao mjesto ima svoje momke u dijaspori s kojima se može podičiti, momci koji su tamo rođeni, koji su već napravili neke rezultate i u nogometu i u košarci, a jedan od njih definitivno je i naš današnji sugovornik Ante Prskalo, kojeg srdačno pozdravljamo. I evo, zahvaljujemo na neki način na njegovom pristanku jednog intervjua za portal Dnevno Ba. Ante, nogometaš Karl Zeiss Jena, njemački klub, treća liga, jeli? I evo Ante, ti si reprezentativac Hrvatske, imaš 4 nastupa, čini mi se, u reprezentaciji do 17 godina. Da. E, kako je sve to počelo, krenulo, kada se baviš nogometom? Bavio se nogometom, eto, 4. godine i bio sam u klubu, počeo u Offenbachu, pa sam se vratio u klubu Reichenbachu, pa sam u Darmstadtu krenuo u 15, bio sam godinu dana i eto, sad sam već, evo mi sad 4. godina u Karl Zeiss Jeni i evo, baš sam sretan da sam da sam tu došao u Jeni i tamo sam se dobro razvijao i da, i postao reprezentativac Hrvatske. Evo, jedna od te 4 utakmice, ja se sjećam, dresu Hrvatske reprezentacije, bila je utakmica s Njemačkom, a Hrvatska je pobjedila tu utakmicu 3-1. Da. Tu ste igrali i sjećam se, Ivan Gudelj je dao najbolje ocjene za vašu igru, to sigurno godi. Iako ste vi stoper, Ivan je bio onako napadač, ali od takvog stručnjaka godi jedno tako fino mišljenje. Je, protiv Njemačke to je bilo nešto izuzetno igrati protiv njih. To mi je bila isto prva utakmica u hrvatskom dresu i bila mi je čas i bio sam jako dao sam sve od sebe i cijela ekipa bila odlična na tom danu i eto, dobili smo Njemačku u toj državi gdje ja živim, gdje sam ja naučio nogometa igrati i to mi je velika čast i da. Jesu vam sto prijatelji iz kluba poslije zamjerili nakon te utakmice, nisu? Ma nisu, eto, samo su mi čestitali na pobjedu i da, i ništa to. Da, bilo im je drago zbog toga. Ma, 100%. Kakve su inače Antine daljnje ambicije, očekivanja, ne znam, imaš li neki klub za koji navijaš u Njemačkoj, u Evropi? Da, sada gledam samo na moj klub i kako da sad igramo za U19 Bundesligu juniori i da mi tu budemo među prvi 5 klubovima u Bundesligi i ja inače nemam nikakvu želju za sad, samo da tu za moj kluba zaigram dobru partiju i dobru sezonu i da, i onda ćemo dalje vidjeti. I onda će doći transferi sami od sebe, ponude drugih jačih klubova, što se kaže. Da, nadam se i borim se i svaki dan radim za to i da, vidit će se to. Dobro, evo, vi igrate najviše stopera tamo, mada ste igrali bočnog, ali čini mi se najviše stopera. Imate li nekog igračkog uzora baš na toj poziciji? Kao uzora imam Rio Ferdinand, on ti je isto, ima čičkavu kosu kao ja i visok je i jako dobar nogometaš i on mi je isto najveći uzor i super igrač i sad će za Queen's Park Rangers zaigrati i da, i on mi je po veličini i po poziciji on mi je najveći uzor. Da, u tih velikih stranih klubova, za koga navijaš? Navijam za Liverpool, a oni su prošle godine igrali super sezonu i nagradili se, ali eto, na kraju drugo mjesto osvojili. Da, nedostajalo je malo sreće da uzmu i nastup prvaka, nakon toliko godina čekamo.
Dobro, evo, kako počinje sezona u Njemačkoj? Sezona počinje za 4 tjedne. Prva nam je igra protiv Hanovera i očekivamo dobru sezonu, dobar start i vidit ćemo, eto. Može, evo, za kraj jedno mišljenje, jer kako vam je ovdje u Širokom Brijegu, tu provodite ljetni odmor, jedan dio odmora. Da, Široki Brijeg, to mi je, tata mi je Širokog Brijega i svake godine dođe ovdje obilaziti rodbine i to. I jako sam, lijepo mi je ovdje i lijep je grad, velik i sportski je grad, NK Široki Brijeg, to je veliko ime i nadam se da će se to razvijati sve i da to ide po dobrim putem. Prepoznatljivo ime, znači i u Njemačku. Da, da. Mi se nadamo da će Jante Prskalu kao nogometaš uskoro biti još poznatije, mnogo poznatije ime i u Njemačkoj, a i mimo Njemačke, pogotovo u rest hrvatske reprezentacije, i to vam svakako želim. Da. Ništa, hvala vam na razgovoru i svako dobro. Ovom prilikom želim svim nogometašima Širokog Brijega puno sreće na igru proti Mlade Boleslav i da dovede Liona ovdje u Širokom Brijegu i da počaste navijače Širokog Brijega.